Deutsche Welle. Priča dana. Oko europskih institucija trenutno kruži vojska lobista, njih više od 15.000. Među njima je i 6 Hrvata. Od njih 2 doznajemo da su lobisti još uvijek prilično nepoznata i nesvaćena pojava u Hrvatskoj. Priču o tomu ispričat će vam Goran Prokopec. Lobiranje u Hrvatskoj još uvijek mlada i nerazvijena uslužna industrija u tolikoj mjeri da se još uvijek čeka na zakon koji bi regulirao ovaj zanat, kao i na registar lobista poput onog kojeg posjeduju europske institucije, zbog čega se uz sliku lobiranja lobista u Hrvatskoj često veže pečena janjetina, butelja vina, ako ne i plava kuverta ispod stola. No oni kojima je lobiranje zanat govore da je takva slika posve pogrešna jer je njihova profesija krajnje legalna i legitimna. Među njima je Natko Vlahović, akreditirani lobist Hrvatske obrtničke komore pri Europskom parlamentu i glavni tajnik Hrvatskog društva lobista. No kako izgleda njegov posao? Moji ključni zadaci u smislu lobiranja, europskog djelovanja, dakle, odnose se na uspostavljanje odnosa sa europskim institucijama, dakle, prezentacija Hrvatske obrtničke komore kao partnerske institucije, pronalaženje interesantnih izvora financiranja za Hrvatsku obrtničku komoru i obrtništvo općenito i normalno praćenje određenih poglavlja koja su nama važna, odnosno europskih politika kao što je ribarstvo, porezna politika, prijevoz, dakle transportna politika, poljoprivredna politika. Da rezultati ne bi izostali za dobrog lobista, potrebno je dobro poznavanje procesa donošenja odluka kako bi se na isti moglo utjecati prema željama klijenta ili poslodavca. Potom pribavljanje informacija, ali ne samo to, govori Vlahović. Druga strahovito bitna stvar uz to je poznavanje osoba. Dakle, da ste, ono što mi kažemo, da imate dobre veze. Odnosno, kako mi to kažemo, da imate dobar, mi u lobiranju kažemo da imate dobar pristup institucijama. Ako gledate ko se bavi lobiranjem, vrlo često su to ljudi koji su bili na visokim funkcijama, državnim funkcijama, bivši političari, čak i istaknuti novinari, koji mogu doći do informacije i koji mogu vještinom argumentiranja, vještinom uvjeravanja, vještinom stvaranja savezništava dovesti do toga da se neki projekt realizira, da se neki zakon izmijeni. Profesor s Fakulteta političkih znanosti Damir Grubiša uvjerava da hrvatski politički sustav trenutno nije plodno tlo za lobiranje lobiste, jer je vlada ta koja posjeduje monopol u donošenju zakona gdje nema mnogo mjesta za korporativne interese, pa tako i za lobiste, one kojima je posao upravo gurati te i takve interese. Smatra da zakon o lobistima ne može mnogo toga promijeniti. Taj njihov inicijativa da donošenje zakona bila bi u redu kad bi oni se zalagali za promjenu cijelog političkog sustava donošenja odluka. Ovako bojim se da će to biti samo jedan kozmetički zakon, kao mnogi zakoni koji ništa ne diraju u bit društvenih odnosa i u način donošenja zakona, a to je ono što ne valja. Grubiša kaže da je trenutno domet hrvatskih lobista u europskim institucijama ograničen, no on će svakako biti osjetno veći kada Hrvatska postane članica europske obitelji. Slušajte, oni sad tek počinju učiti, što bi se reklo. I mislim da sad ne možemo govoriti o njihovim učincima, ali moći ćemo govoriti kad uđemo u Europsku uniju. Onda ćemo vidjeti koliko oni su uspješni da proguraju neki parcijalni interes svojih klijenata. No da se vratimo na hrvatski slučaj. Dubravko Miholić, zamjenik predsjednika hrvatskih izvoznika i član upravnog odbora Hrvatskog društva lobista, a također je akreditirani lobist pri Europskom parlamentu, ističe da nema mnogo dobrih primjera lobiranja hrvatskih izvoznika. Primjerice, može se izdvojiti svijetli slučaj 3 hrvatske šećerane koje su se prije nekoliko godina izborile za kvotu od 180.000 tona godišnjeg bescarinskog izvoza šećera u zemlje Europske unije, kada je EU isprava ponudila skromnih 80.000 tona. Ali takvi uspješni primjeri su izuzetaka ne pravilo. Neuspjeh hrvatskog tramvaja na europskom tržištu mogao bi se pripisati upravo lobiranju nakon kojeg bi naručitelj sastavio natječaj prema dimenzijama favoriziranog proizvođača, u pravilu domaćeg. Razlog svakako leži u činjenici da je zakazala i hrvatska gospodarska diplomacija, odnosno politika. Miholić govori da je Slovenija država s kojom se Hrvatska rado uspoređuje korak ispred i kad je riječ o lobiranju gospodarskoj diplomaciji. Posebice bih rekao da je Slovenija vrlo uspješna u lobiranju, vrlo uspješno plasira svoje proizvode na područje bivše Jugoslavije, posebice ako gledamo Srbija, Bosna, Makedonija i ostali, tu su se oni uspjeli pozicionirati svojim proizvodima i čak i kroz investicije. Naša internet adresa www.dw-world.de